E, pozdrav za moje dragi vagice, ovo će da budu vaše energije za mjesec oktobar i nekako što nam prve energije kažu za mjesec oktobar, energije nam kažu kao da oni imate neku osobu jeli, u vašem životu koja nekako pokušava s nečim da vas otruje, jeli, jer ona donosi jednu jabukicu koja je otrovna i kad snjeguljica zagrize, snjeguljici je tu i kraj, jel, tu upadne i gotovo spava. Jel. Tako da ovdje, kao da u oktobru ćete napraviti najiskrenije za neki od vas kraj ovom nekom zbog koga ovdje grizete neke otrovne jabuke. Jer ovdje imamo runu koja kaže kosa, kraj, gotovo tu je kraj, definitivno kraj toj situaciji. Za drugi od vas u oktobru jednostavno pazite nekako ko vam šta nudi, ko vam šta govori, pazite se u ljubavi, pazite se nekako osoba koje vam ne želi dobro, da li su ljubomorne ili su loše ili su zlobne, e takve su tu energije. Onda imamo runu kose, za neke od vas definitivno završit ćete s ovakvim nekim u vašem životu, u vašem okruženju. Ovdje imamo runu kose, ovo je jedna dramatična runa, opet imamo dramatičnu runu, opet imamo iznenadne promjene, iznenadne krajeve, donošenje finalnih odluka. Ovdje nešto završavamo kompletno, odlazimo od nekog ili od nečeg, ovdje je opet opasnost za neke od vas, upozorenje, moramo biti oprezni u ovoj runi. Ovdje sjećamo nešto iz našeg života, odstranjujemo nekog iz našeg života ili nešto. Za neke od vas odstranjujete neku pogrešnu osobu iz vašeg života. Ovdje su dramatične neke promjene u oktobru i za vas takvu runu imamo za neke od vas, molim vas. E sada ovdje imamo jednu pogrešnu osobu. Definitivno imate pogrešnu osobu, pogrešna osoba u našem životu. Osoba u ljubavi koja je pogrešna, prijatelj koji je pogrešan, radni kolega, neko je pogrešan ovdje u vašem okruženju za nekog od vas, to dva puta energije nam ponavljaju. Evo, ovdje imamo pogrešnu osobu, ovdje također imamo pogrešnu osobu koja nam ne želi ništa dobro. Ona nam nudi nešto što nije dobro za nas, jeli? I ovdje isto imamo jednu pogrešnu osobu, opet upozorenje, jer iza je vatra. Jeli? Ovdje vidimo slovo C, slovo M, ako vam što, to nešto znači, ja vidim slovo V, vidim slovo N, ako vam to nešto znači, ali definitivno se pazite neke pogrešne osobe u oktobru koja nekako je prisutna u vašim energijama. Neko nije jednostavno dobronamjeran prema vama na bilo kojem polju. Vi ćete to bolje od mene znati, jel? To su poruke za nekog od vas. E sada, ovdje imamo jednu kartu tuge koja je izvrnuta na opačke. Dok ovdje tugujemo, ovdje kao da izlazite u oktobru, izlazite iz energije gdje kažemo da tugujemo. Kao da tuga za neke od vas u oktobru se završava. Ovdje pravimo kraj našeg nekog tugovanja. Jer ovo nam je karta koja, zbog nečeg smo razočarani, nešto nam ne ide jednostavno. Da li tugujemo u ljubavi, da li tugujemo zbog ovog ili zbog onog, zbog nečeg, šta god da su te energije tugovati i biti nekako tu, jeli vas da snužden i razočaran u oktobru, se za neke od vas to definitivno ovdje mijenja. Izlazimo iz takvih energija, energija tuge, energija koje nam ne gode jednostavno. Ovakva energija gdje smo tužni, gdje smo stalno nešto zamišljeni, spuštane glave, to nam ne godi i izlazimo ovdje u oktobru iz neke vrste te tuge, šta god vam ta tuga bila, jel? Joj, a sad imamo opet onu kartu koju sam ja već jednom protumačila, kako sam je protumačila. I opet imamo istu energiju. Ovdje pogledajte šta oni rade, opet u ovoj karti oni rade, oni nekako tu spašavaju nešto od neke prirodne katastrofe, od poplave, jeli? Ili ćete to da posmatrate, ili ćete biti nekako tu, jeli, na licu mjesta i to sve vidjeti. Onda pogledajte ovdje
ovih pet čašica jeli, koji su se tu prosule, onda kažemo jao Bože, ovdje ne možemo da vjerujemo da se nešto desilo, jeli. A sve su čašice, sve je voda, sve je voda ovdje također nekako, jeli. I onda ovdje nekako jao kako se to moglo desiti. Za neki od vas, na primjer, u sedam štapova. Sedam štapova nam je obično jedna karta gdje nešto, gdje se zauzimamo za nešto, zalažemo se za nešto, jeli. U sedam štapova se borimo za svoje ciljeve, za svoje stavove, za nešto se borimo, ne odustajemo, jeli, od borbe, štitimo nešto. Međutim, nekako ne uspijevamo, jeli, ovdje nekako smo razočarani. U pet čašica imamo to razočarenje, gubitak, nekog smo izgubili, nešto smo izgubili. Jednostavno ovdje se čudimo, ovdje nekako smo razočarani, onda se hvatamo za glavu, jao, kako se to moglo nešto desiti, jeli. Tako da iste energije nekako, pazite se ovdje, opet pažnja, opet možda živite tamo u nekom području gdje su ove poplave i onda to nekako će da bude nešto što je baš onako, jeli, stresna neka situacija, kao da se morate ovdje paziti, zaštititi nekih tih prirodnih, jeli, nepogoda koje mogu da nas zadese. Ovo su poruke za neke od vas. Meni je žao, ali opet imamo iste poruke. Evo ista slika, evo pogledamo sliku, sve nam je tu na ovoj slici rečeno. I onda ovdje smo jednostavno, jao Bože, znači tako nam je nekako izraz lica i onda tu hvatamo se za glavu i sve nam se nešto prosulo. Ovdje imamo gubitak, gubitak osobe, gubitak emocije, gubitak jednostavno, karta gubitka. Pet čašica kad nam se prospije, tu osjećamo neku vrstu nezadovoljstva, gubitka, jednostavno smo zbog toga potrešeni, ovdje smo zbog toga potrešeni. Jel? I takve su energije i za neke od vas. Žao mi je, ali takve su energije za neke od vas. Druga energija za nekog od vas je prekrasna jedna energija, koja nam kaže disciplina, kreativnost, materijalna sigurnost, dobar posao, sami ste slobodni, sretni, uživate kao samac u ovoj karti. Pomalo romantike, puno stabilnosti, jako dobra karta na materijalnom planu, predskazuje jedan uspjeh u poslovima, ovdje redovna zarada, veoma usklađena okolina, za drugi od vas predivna energija, znači za drugi od vas kao da živite negdje baš jedan lijep život, imate sve. Ovo može biti također i znak popularnosti, ova karta nam može isto označavati da ste, na primjer, popularna jedna energija. Ovdje imamo jednu osobu koja je zaokupljena detaljima, koja ništa ne propušta slučaju. Ovdje, kao da, za neke od vas, kao da imate nedostatak spontanosti. Ovdje smo često po našem vlastitom izboru single, kao da ste sami, za neke od vas vi ste sami, ali tako ste vi odlučili da to tako bude. Vrijeme je da nekako ispitate ciljeve i da ih nekako meditacijom analizirate. Ovdje imamo veliku jednu nadu, hrabrost, ispunjenost, sreću, blagostanje. Sve nam ide od ruke u ovoj karti. Sve brige sada su iza nas. Ovdje imamo tu samostalnost i kao da jednostavno ubirete plodove vašeg rada. Za neke od vas ovdje kao da imate veliku neku tu sreću, lijepog života. I ovdje nam jednostavno sve ide od ruke. Jeli, ovdje dobro zarađujemo. Jes, tu možda smo sami. Ali imamo sve što nam je potrebno. Tako ja to vidim. Sljedeće energije su nam tri novčića. Tri novčića. Ovdje nekako imamo naporan posao. Ovdje imamo i planiranje također. Ovdje imamo velike sposobnosti, napredak, uz uložen rad i saradnju. Ovdje imamo tu sudbinsku ili kosmičku određenost kobnih posljedica, znači obnova veze iz prošlosti, sumnja u nevjeru, miješanje treće osobe,
posao nam ovdje ne nedostaje, ovdje imamo previše posla, ovdje smo baš zaposleni, radimo, potrebno je mnogo raditi da se osigura život za neki od vas, ovdje biramo svoj posao, financijski smo nezavisni, ovdje imamo opšti napredak, dobru organizaciju, racionalnost. Za neki od vas ovdje kao da je manjak očinske figure, na primjer, značajan iz nekog razloga. Ovdje imamo razvijen smisao za humor, skromnost, neko ko je skroman, samilostan. Sretna karta za neki predstojeći plan, na primjer, za neko unapređenje, povećanje prihoda. Možete biti nagrađeni za posao koji ste do sada nekako predano radili. Ovdje postavljamo sebi ciljeve visoko. Vaše samopouzdanje može biti na zavidnom nekom visokom nivou. Ovdje možemo uživati ugled i poštovanje u krugu ljudi sa kojima se svakodnevno družimo, tako nam energije kažu za neke od vas. A ovdje onda imamo 4 novčića. Definitivno za neke od vas u ljubavi možete da imate osobu koja je jako tvrdoglava, koja je ljubomorna, koja je, na primjer, nevjerna uz ove energije. Jer ovdje možemo imati energiju koja na jedan nezdrav način čuva sve oko sebe. Jeli, na nezdrav način čuvamo ljude, situacije, novac. Ovdje imamo energiju koja nikad nas neće počastiti kafom, na primjer, energiju koja je mnogo ljubomorna, ne da nam da dišemo ovdje. Neko jako na nezdrav način čuva nekako sve oko sebe, neko je jako tvrdoglav. Ovdje možemo imati jednu agresivnost, jeli, ovo je karta očinstva, pa ovdje kaže svađe s bračnim drugom ili razdvojen život, tako nam karte kažu. Onda za neki od vas imamo, riješeni smo da radom ostvarimo svaki cilj. Ovdje želimo raditi i ostvariti neke naše ciljeve, želimo dobitak u porodici. Ovdje, na primjer, ulažemo neki kapital u sopstveni neki posao, ovdje ulažemo neki kapital, na primjer, možda ulažete kapital da biste, na primjer, slikali, pa moramo tu da kupimo platno, pa boje da bismo sami nešto radili dodatno, mimo, na primjer, našeg posla. Može nam i tako energija reći za neke od vas, jeli? Onda imamo također i nasljedstvo, rješenje stambenog pitanja ili drugog nekog egzistencionalnog problema, jeli? Možemo imati dobre vijesti koje donosi neka ženska energija, ali imamo također i tu posesivnost, blokiranje promjene, čvrsto vezivanje za nekog ili nešto. Ovdje neko čuva ono što je stekao, ali možemo imati neke svađe sa partnerom, odvajanje, jer imamo veliku želju ovim kartama za sigurnošću. Ovdje imamo i promjene u materijalnom pogledu. Ovdje možemo također nekako, karta nam može reći, otpustite stres i anksioznost. Tako nam karta kaže. Također. E sada za druge od vas. Kao da ste posvećeni poslu, kao da ste posvećeni sticanju novaca i onog što je materijalno. Kao da će vam to u oktobru biti jako bitno, jako važno da imamo stabilnost u poslu, da imamo nekako, da radimo. Neće vam biti teško da radite, ali ćete željeti da zaradite i da uživate u tim plodovima vašeg rada. Za druge od vas ovdje kao da ćete ulagati u nešto što je sopstveni neki posao. Možda mimo posla ovdje imate nešto što, na primjer, je neke umjetničke, na primjer, prirode, i onda ćete da ulažete u to nešto. Jer on šta radi, on slika, on je slikar. Jel, on ovdje slika nekoga. U ljubavi možete imati osobu koja, na primjer, koja će vas razočarati ovdje. To je pogrešna jedna osoba u ljubavi, jer ovaj neko misli samo na sebe, jeli? I ovdje
neko kao da ima nešto treće mimo vas, može biti da se neko upliče u nečiju ovdje vezu, je li neka treća osoba, ili može biti neki ljubavni trokut, ili nam se ovdje neko upliče negdje u naš neki odnos. Možemo također imati i nekog na poslu ko nekako želi sve zasluge pripisati, na primjer, sebi. Možemo imati osobu koja nekako želi sve da sebi prisvoji. Sve ono što smo mi ostvarili, što smo mi radili, ta osoba se može nekako hvaliti da je ona sve to završila, da je ona sve to uradila. Za neke od vas imamo i takvu poruku. Kao da morate ovdje za neki od vas, kao da je savjet da čuvate plodove vašeg rada. Kao da morate nekako iz nekog razloga za neki od vas čuvati ono za što radite i ono što zaradite. Ovdje nekako morate čuvati vaše novce, ono što je materijalne prirode, što vam je bitno i što vam je važno. Tako ja to vidim. Ovdje imamo u sljedećoj energiji čuvajte nekako ono što je vaše. Imamo jedan toranj. U ovoj karti imamo očaj, tugu, bol, neko stresno razdoblje za neke od vas. Ali kao da moramo da shvatimo da se sve tako trebalo desiti. Tek nekako ćemo shvatiti da se ova karta trebala desiti. Tek kasnije, nakon mjesec, nakon godinu. Ovdje imamo proces promjene, kao da je nešto počelo da se mijenja i kao da se ne trebamo odupirati neizbježnoj promjeni postojećih nekih okolnosti. Može značiti izlazak iz krize, može značiti također za neki od vas porod, sretno rođenje. Ovdje možemo imati i korist od tuđih grešaka. Možemo izbjeći neku katastrofu u ovoj karti. Ovdje kao da izbjegavamo neku katastrofu. U ovoj karti možemo imati i neki strah koji paralizuje naše ideje. Možemo imati razjedinjenu porodicu, možemo s partnerom ovdje nekako da smo posvađani u ovim energijama. Nekako možemo izbjeći ozbiljnu bolest tako što ćemo biti oprezni zbog ove karte. Ovdje imamo nevjericu, šok, krizu, veliko neko previranje, promjene što iziskuju mnogo truda, mnogo odricanja. Ovdje možemo okončati neku vezu, partnerstvo, ili u ljubavi, ili u prijateljstvu, ili okončavamo neku vezu, ili promijenimo posao. Ove promjene će biti stresne, ali omogućuju dalji napredak i mnogo sretniju budućnost. Iz ovog ćete razdoblja izaći napaćeni, ali sa izvrsnim rezultatima. Za neke od vas kao da izbjegavate neku bolest, neku nezgodu, neku veliku katastrofu, na primjer, jer ovdje imamo kartu sunca. Kao da ćete izbjeći nešto što je opasnost, jel? Ovdje izbjegavamo opasnost. U ovoj karti, ako imate lošu, na primjer, ljubavnu vezu, ovdje kao da se ta ljubavna veza gotovo nekako, još nije kraj, ali kad se desi kraj, desit će se sunce, jel? Jer karta sunca na kraju, kao da imate obećanje u ovim energijama, sunce. Sunce nam je zdravlje, ovdje smo sačuvani od nečeg. U sunce, kao da nas je nešto spasilo, jeli, od neke neugodne ovdje situacije koja nas je mogla zadesiti. Sunce nam je sreća, sunce nam je istina. Ugledamo istinu, ovdje nam je sve jasno, vidimo istinu. U karti sunca smo sretni, zadovoljni, veseli. Jednostavno ovdje imamo i djecu, jeli? Ovdje može biti rođenje djeteta za neke od vas, ovdje kao da se rađa dijete i ovdje smo sretni, jeli? I ovo nam je karta djece također i ovdje imamo to rođenje djeteta za neke od vas, rođenje djeteta, jeli? Ovdje za vas ili za nekog u vašem okruženju, ljude koje volite, kao da imamo to rođenje djeteta.
Ova karta nam je još jedna karta koja kaže radost, zdravlje, veselje, ljepota života. Znate, kad kažemo divan nam je dan, kao da je sunčan dan, divan nam je dan, sunce nam je jedna prekrasna energija, u ovoj karti nam ništa ne manjka. U ovoj karti smo sretni, zadovoljni, veseli, ovdje imamo neku snagu, posebnu snagu, koncentraciju, koncentrisanost, ovdje imamo visok ego, ovdje imamo sve ljude koji su nekako medicinari, jeli, medicina, koji su vezani za medicinu, tako ja to nekako vidim ovdje čak nekako. Ako ste doktori, ne znam, sestre, bilo koje vrste, nekako medicinski radnici, kao da ćete da spasite nekom život za neki od vas u oktobru. Ovdje, tako ja to vidim. Ovdje imamo kao da ćete nekom spasiti život. Neko je trebao, na primjer, da nastrada, a vi ako ste medicinski radnik, kao da nekom spašavate bukvalno život u oktobru za neki od vas. Dragi moje vagice, to su bile vaše energije za mjesec oktobar. Ja vam želim sve najljepše i do sljedećeg gledanja, sretno.